Dragi moji prijatelji, želim da vam svima saopštim da ja imam više od 1000 napisanih svojih pjesama, koja je dobra svaka na svoj način. A evo, ujedno i da odgovorim prijateljima koji su pitali da li ja posjedujem pjesama za pjevačice. Normalna stvar da posjedujem i za njih. Dobre pjesme imam za njih. Evo jedna od tih pjesama da poslušate. U našoj je kući uvijek neka svađa koju moram od svakoga kriti. Ostavila ja bih tebe, al ne mogu našeg sina malog napustiti. Što si, Bože, nepravedan, daješ djecu gdje ne treba. Da je nekom sinaš mali, odreko bi se i soli i hljeba. Što si, Bože, nepravedan, daješ djecu gdje ne treba. Da je nekom sinaš mali, odreko bi se i soli i hljeba. Eto, to je ta pjesma za pjevačice, samo što bi one to malo bolje otpjevale nego ja. Nemojte mi zamjeriti, ja ne mogu kao one otpjevati, ali evo, neka se jave, imam ja iza njih dobrih pjesama. To je samo jedna pjesma od mnogih koje ja posjedujem. Hvala lijepo i lijep pozdrav od mene.